Dobro je, mislim, meni je drago da je mjesna zajednica Bijeg organizirala i danas u akciju, iako je malo, nije vrijeme baš pogodno, vruće, ali evo, nek se uradi koliko se god uradi na uređenju, saniranju ovdje divljih deponija koje ljudi, nažalost, i dan danas rade, ali i pored toga što se to događa, mi i moramo, i dobro je da su građani osvješteni da se bore protiv toga, i ja čestitam mjesnoj zajednici Brig što su krenuli i na taj način u borbu za očuvanje našeg Briga i našeg okoliša uopćenito, jer danas nema potrebe niko da baca komunalni otpad bilo gdje. Komunalni otpad se uredno odvozi i uvijek se može odnijeti tamo gdje će se odvesti, a ne bacati ga po ovdje ovim, evo, našim ovdje čistim prostorima i zagađivati ga i stvarati ružnu sliku i o nama i o prostoru u kojem živimo. Evo, mi kao poduzeće smo i do sada i u buduće ćemo podržavati svaku ovu akciju čišćenja i određenih područja u mjesnoj zajednici, gdje se god mještani, žitelji mjesne zajednice organiziraju i prikupe određene količine komunalnog otpada. Mi smo voljni sudjelovati kao i do sada, znači dovesti kontejner i primiti taj komunalni otpad na kvalitetan način. Prigodom se zahvaljujem mještanima mjesne zajednice Brig što su unatoč ovakvoj vrućini izišli da pomognu ovu našu akciju, odnosno projekat što smo zacrtali, koji će biti još i u budućnosti, da očistimo ovaj dio krtina, čuvenih krtina što je nekada bilo glavno odlagalište za cijelu općinu. Ovom prigodom se zahvaljujem i gradu Širokom Brijegu, kao i komunalnome poduzeću i Ministarstvu zaštite i okoliša što su nam izišli u susret, i udruzi Eko Otpor koji nas, evo, prati cijelo vrijeme sa ovim našim
projektima koje ćemo, nadam se, i biti u budućnosti još i više. A eto, pozivam mještane da idući put dođu u ovakvom i većem broju da to odradimo. Ovo je za sve nas ovdje, ipak ovo je Brig, da ga učinimo malo ljepšim i boljim nego je. Ministarstvo prostornog uređenja, graditeljstva i zaštite okoliša Županije Zapadno-Hercegovačke je prošle godine kroz svoj utrošak sredstava, znači sredstva za zaštitu okoliša, imala po prvi puta u povijesti jedan projekt sufinanciranje, znači rješavanja i sanaciju divljih deponija na prostoru Županije Zapadno-Hercegovačke. To je nešto što smo pokrenuli iz razloga što smo uvidjeli da na terenu imamo mnoge probleme kad su u pitanju divlje deponije, i to je nešto što se svi moramo pozabaviti sa tim problemom. Ja ću se ovdje zahvaliti svim mjesnim zajednicama, svim udrugama, lokalnim jedinicama koje su sudjelovale u ovom procesu. Kada govorimo o Širokom Brijegu, mnoge udruge i mjesne zajednice su aplicirale. Naravno, ono što je bitno da je udruga Eko Otpor u mjesnoj zajednici, isto tako Brig, odradila jedan vrhunski posao. Oni su uzeli na toj našoj aplikaciji jedan dio sredstava su dobili i sa tim sredstvima su napravili ono što su najbolje mogli. Ja se zbilja nadam da ćemo i kroz svoj budući rad i kroz svoje buduće procese i projekte raditi na sanaciji divljih deponija i da ćemo što više našeg prostora Županije Zapadno-Hercegovačkoj očistiti. Ništa ne možemo sami napraviti, sve možemo uz organizaciju, uz dobru volju mještana, uz dobru volju udruga i mjesnih zajednica. Mi smo ti koji ćemo kroz svoje procese osigurati određeni dio sredstava koji nikad ne može biti zadovoljavajući za sve. No, međutim, korak po korak i možemo puno toga napraviti na našem putu. I ovom prilikom se zahvaljujem svima koji su sudjelovali u akcijama, a naravno, evo, očekujem od njih i da će sudjelovati i u ovim akcijama koje nas očekuju u budućnosti. Ja se nadam da ćemo napraviti mnoge, mnoge korake koji su potrebni da živimo u jednoj ljepšoj županiji, da živimo na mjestu, da zaštitimo naš okoliš, da živimo u zdravoj prirodi, jer to je ono što je temelj našeg života ovdje na prostoru Županije Zapadno-Hercegovačke.